Dobrodošli nazad na moj kanal, evo spremni smo i sad idemo napolje i vodimo vas. Ovo smo snimali za TikTok. Jako je vruće. Kako sam se ismijala. Ovo je jedan, pogledajte na mom TikToku. Duet sam snimala. Ono TikToku što ima Maja. Znate kako je smiješno. Ovo je... Jedan pjeva. Amerikanac pjeva neki njom. Znate kako je smiješno. Miki Milane, gdje si? Najveća vrućina, smisliš? Oh my god! Ja moram do pekare. Do pekare. Tine. Evo, nije nikoga, najveća vrućina. Nalazim se stara. Ima tamo. Znači, hlad. Šliva ovo su razdavljene. Zapakle malice ovo. Što su sredljene na balku. Šliva. Kako beriš svima. Znate dole kako.
se sad kupit. S jednom rukom snimam, s drugom rukom barem. Tako. I sad šetam. Kako je vrlić. Još vruće je ostalo tamo. Majko, kuda ja ide? Ajde, ajde nešto. Stvarno pazit, kad nosi to telefon. Ej, hodate, ali ja to da bi snimali, evo ovdje će ovdje vlada, hvala ti Bog. Ja, ovdje je ljepš. Ovdje je lit. Ovdje je škola. I ovdje je hvala. Se spušta. Uhvatenica kao da smo se dogovali. Uvijek je nešto na mrdiću. Ovdje gore živi. Znači koliko ima djecu, ne mogu biti sretan. Ovo je vidit. Ne mogu Bog da 100 djece, ono koji je takav karakter. Jao, vidite, sad sam došla na ideju. Da naberem za kosu bršen. Znači, neko je sretka, nije nam ništa, nijedno dijete, ni ženu, ni ženu, ni muža. I vidite, uvijek je nam sretka. Neko je ovdje taj frizerski sad. Ono malo što je. Opet ko njim si nekako. I evo vidite, tamo mi je sestra prije živjela, tamo je znao. Oni su veseli sa kormene u stan. I ja sad trebam njima naći neki stan. A kako ću i riječu, ne znam. Nisam ja planirala čitav život sa zetom da živim. Razumijem. Vidite kako vas život iznena. Morate sad misliti o tome. Gdje ćete s njim? Ili ćete vi negdje preseliti? Najbolje da odem u Indiju. E tako. Znači šta god se desi, za nešto je dobro. Tako ja gledam. E, dobro sam čula od ovu. Šta Bog dao, to je dobro. A šta god neko da ne ispuni, to je isto da bi vas zaštiti. On će mi dati možda da ne da vas. Ako se nešto od mene osvori, znači da to ima toliko bitno. Ili ako se nikad ne ostvari, da to nije.
ne znam šta radi. Uzakom da ono što se nađe. Tako je da bi nisam i uđešali. A sad ću da ovdje prekinem odisni. Neću ne znam, ću ovdje biti ono što ja pojeći. Ja sam ovdje da vam ne pravi tu sjaju. Taj kruh. Kad bude čarče marke, ne bi kačke. Evo vidim. Ja sad imam na ovom jednom mjestu, ja mislim da ću naći brže. Kako mi se ide na more. Trebala sam fino ići da se kupam, ali nisam stakla. Da se kupam u neretvi da to snimim. Baš sam gladna, zato sam uzela ovo skajnako. A ovo mi je dala više kifu. Čekaj da vidim. Ja, majko, ovo je već i tvrdo. Nekad bude nekad. E, ovdje bude zove. Vidim jako već.
Ne kući vam okre. Baš sam uzela od svega. A nije bitno. Neka još bude neka. Jo, ja sam putra. A može se nešto i odmah napraviti. Zašto mi je ljepše selo, nema toliko betona, nema nikako skoro betona. Nema je priroda i nekako, evo vam puš vjetra. Evo čekamo, vidite, sad ću vam okrenuti. Vam gdje, ovo se ovo prodaje kuće. Ova kuća ne prodaje. Jel ovo na prodaju pa su napisali? Aha, ja mislila da je na prodaju, ko bi prodavao ovakvu kuću. Znači, ovdje neku kuću. Mene privlači Indija, što moja mama kaže za sve kriv Indija. Moja babica. Ovdje bi nekako stavljala.